3D prikaz je vaše glavno radno platno za dizajn, mjesto na kojem nastaje sve. Ovdje u stvarnom vremenu vizualizirate, sastavljate i dorađujete dizajn ormarića. Za početak izrade ormarića pritisnite gumb Create New ili upotrijebite prečac s tipkom C. Ormarić možete nadopuniti dodavanjem nogica prečacem L. Ako vam treba više ormarića, jednostavno duplicirajte postojeći pomoću operatora Duplicate ili prečacem Shift plus D. Pripazite na oznaku rotacije pogleda. Kada stvorite novi ormarić, preuzet će rotaciju trenutačnog pogleda. Ako promijenite rotaciju i dodate još jedan ormarić, vidjet ćete da prati novu orijentaciju. Rotaciju ormarića možete prilagoditi u bilo kojem trenutku klikom na kontrole rotacije. Možete se kretati kroz prikaz kako biste dizajn sagledali iz različitih kutova. Rotirajte pogled tako da držite pritisnutu srednju tipku miša i povlačite. Za pomicanje pogleda, pan, držite Shift i povlačite srednjom tipkom miša ili kliknite ikonu ruke i povlačite. Zumirajte kotačićem miša ili ikonom povećala. Za zumiranje na jedan element, kliknite ga ili pritisnite tipku V. Za prikaz svih elemenata u sceni, kliknite opciju Fit View ili pritisnite tipku E. Za brisanje neželjenih elemenata odaberite ih i kliknite opciju Delete ili upotrijebite prečac X. Pri dodavanju novih elemenata možete odabrati gdje će se pojaviti. Na primjer, novi ormarići mogu se automatski poravnati jedan uz drugi, što je posebno korisno kod izrade donjih kuhinskih elemenata. Dodajmo kutni element. Postavite rotaciju pogleda na 0 stupnjeva, dodajte nekoliko ormarića, zatim rotirajte pogled i dodajte još. Vidjet ćete da se ormarići dodani iz jednog kuta poravnavaju duž osi X-a, dok se nakon rotacije poravnavaju duž osi X. Ovo ponašanje vrijedi bilo da dodajete nove elemente, duplicirate postojeće ili stvarate iz predložaka. Ostale mogućnosti pozicioniranja uključuju klizanje elemenata po jednoj osi ili klizanje po obje osi. Pri klizanju novih elemenata možete birati između slobodnog načina, prijanjanja na mrežu ili prijanjanja na rubove. U početnoj datoteci isporučenoj s Easy Form Studio zadana veličina mreže je 60 cm, no to možete prilagoditi u postavkama. Uz prijanjanje na mrežu, ormarići se pomiču u točnim koracima, na primjer po 60 cm, što olakšava precizno poravnanje. U većini slučajeva najučinkovitije će biti prijanjanje na rubove. S tom opcijom, kada klizate element po osi i približite ga rubu drugog objekta, on će se automatski uhvatiti na mjesto. Za elemente koji su već u sceni možete aktivirati klizanje izravno po osi X pritiskom na tipku 1, po osi tipkom 2 i po osi Z tipkom 3. Klizanje možete pokrenuti i klikom na operatore na alatnoj traci u zaglavlju.